Dobran večer. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije iz kojeg izdvajam. U Osijeku otvoren područni ured pučke pravobraniteljice. Cilj osvijestiti javnost o temama iz područja ljudskih prava i pridonijeti njihovoj zaštiti. Spriječimo je nasilje. Od vršnjačkih uvrede do vrebanja odraslih zlostavljača, djeca zbog ovoga mogu imati psihosomatske smetnje kao kod bilo kojeg oblika zlostavljanja. Osječki mališani na ekološko-edukacijskim radionicama pokazali da znaju kako razvrstavati otpad. U Osijeku je u ulici Hrvatske republike 19/1 otvoren područni ured pučke pravobraniteljice, a s radom sa strankama počinje u petak. Mnogi građani, naime, kojima je bila potrebna pomoć pučke pravobraniteljice, s obzirom da je ured do sada bio samo u Zagrebu, zbog udaljenosti nisu bili u mogućnosti pritužiti se i zatražiti zaštitu svojih prava. Od danas je i Slavoncima pristupačnija ova institucija koja ima široke ovlasti zaštite i promicanja ljudskih prava. Ovo je drugi područni ured pučke pravobraniteljice otvoren u Hrvatskoj. Cilj je njime se približiti Slavoncima koji su godinama zbog udaljenosti glavnog grada ostali uskraćeni u zaštiti svojih prava. Slavoncima na raspolaganju stoje dva savjetnika za osobne ili telefonske konzultacije. Ovdje se mogu prijaviti povrede ljudskih prava, ali svi oblici diskriminacije. Građani slobodno mogu dolaziti ovdje u ured, dakle adresa je Hrvatske republike 19 na prvom katu, mogu se obraćati i telefonom. Jako puno informacija upravo na web stranici možete naći, uključujući i obrazac za podnošenje pritužbi i za povredu ljudskih prava i za situacije kada se osjećaju diskriminiranima, što onda vjerojatno može pomoći i u pristupu instituciji, olakšavanju zapravo podnošenja pritužbe. Očekuje se veliko zanimanje građana, a ono je i u zagrebačkom uredu u rapidnom porastu. Prošle godine u zagrebački ured pravobraniteljice zaprimljeno 3021 pritužba, što je 63% više od godine prije. Na osnovu pritužbi može se zaključiti stanje ljudskih prava u Hrvatskoj i o čemu to država treba pojačano voditi računa. O teškom socijalnom položaju, pogotovo posebno ranjivih skupina stanovnika, dakle starije osobe bez mirovine, beskućnici, višečlane obitelji su u izuzetno teškom položaju, znamo da stopa siromaštva raste, znamo da socijalno stanovanje nije adekvatno riješeno i da je to neko područje gdje lokalna i državna razina zaista moraju puno, puno više raditi. Uz povrede ljudskih prava, diskriminacija je jednako česta. Što se tiče diskriminacije, najčešća je s osnove etniciteta. Najčešće područje u kojem nam se građani pritužuju na diskriminaciju je područje rada i zapošljavanja. Ja mislim da je osnovna vrijednost svake vlasti, svake države da bude u funkciji svoga čovjeka, a naročito onoga koji je najugroženiji ili diskriminiran. To ne možemo raditi dobro ako nemamo institucije koje to rade profesionalno, koje rade to upravo na način kako to i zahtjeva i znanost. Područni ured pučke pravobraniteljice počinje s radom u petak. Za komunikaciju su otvoreni telefoni, ali i internet adresa. Svi marginalizirani i isključeni ovdje mogu potražiti pomoć, a sudeći po stanju u društvu, ured bi mogao imati puno posla. Problem nasilja među mladima postoji od kada je ljudskog roda, ali novo vrijeme nosi nove izazove. Internet i virtualne društvene mreže postale su novo plodno tlo za nasilnike različitih profila, a djeca koja sve mlađa sudjeluju u online zajednicama postaju pogodna meta. Kako spriječiti i otkriti nasilnike i žrtve u bespućima interneta, tema je predradionica znanstveno-stručnog skupa koji je organiziran u suradnji Centra za nestalu i zlostavljanu djecu i Odsjeka psihologije Filozofskog fakulteta u Osijeku. Ugroženost djece na internetu veća je nego ikada, a vršnječko nasilje u virtualnom svijetu prijeti praktički svakome. U sprječavanju ovakvih pojava nužno je uključiti, osim roditelja, institucije kojima je ova problematika u žarištu interesa. To je bio povod i za organizaciju predradionice u sklopu petog znanstveno-stručnog skupa posvećenog pitanjima nasilja. Nasilje krene preko interneta, nastavi se u stvarnom životu kao nasilje licem u lice ili krene kao nasilje licem u lice pa se prenese na društvene mreže. Znači tu zapravo postoje određene razlike, ali postoje i određene poveznice. Svaka pojava, pa tako i online komunikacija, ima svoje prednosti i nedostatke, a najveći problem je pomiriti komunikacijske širine koje se otvaraju korištenjem novih medija i opasnosti koje na njima vrebaju. Mi kao stručni suradnici, kao nastavnici, kao roditelji nemamo neke
razrađene mehanizme kako se s tim nositi, kako osigurati da djeca nam budu sigurna, a da opet osiguraju svoje pravo na izražavanje putem interneta, preko društvenih mreža i da osiguraju svoje pravo na dostupnost informacija na tim istim mrežama. Još jedna opasnost koja prijeti najmlađim korisnicima interneta odrasle su osobe koje upravo u ovoj ranjivoj populaciji vrebaju priliku za različite vrste iskorištavanja i zlostavljanja. Istraživanja pokazuju da je vrlo učestalo. Naši podaci isto kažu da se jako velik broj djece susreće s time i mi smo usmjereni na to da radimo tu nekakvu prevenciju i da osvijestimo taj dio. Zato smo i provodili projekt Web detektiva gdje smo djecu obučavali kako prepoznat takav sadržaj na internetu, kako ga prijaviti da se što prije ukloni i na taj način u stvari jačali djecu da oni imaju određena znanja i vještine da se s time bore u suradnji sa odraslima. Dostupnost djece različitim kanalima teško se može kontrolirati, posebno ako zlostavljači koriste internet kako bi sakrili svoj pravi identitet. To je izazov deindividuacije, to su oni poznati Milgramovi eksperimenti kada ljudi čine zlo drugima samo zato što su bez svog imena i prezimena. Znači, kad neke stvari činimo i mislimo da smo sakriveni iza nekog profila, iza nekog nadimka, onda smo spremni napraviti neke veća nasilja nego što to činimo kada imamo svoje ime jasno istaknuto. Posljedice koje se javljaju nakon izloženosti internetskom nasilju imaju istu materializaciju kao i bilo koji drugi oblici nasilja. Posljedice su pa jednako štetne kao i kod direktnog nasilja. Barem smo mi tako vidjeli, mislim nema nekih razlika od depresivnosti, socijalne izolacije, nekakvog povlačenja od vršnjaka, povlačenja od članova obitelji do brojnih drugih koje se mogu javiti, nekih psihosomatskih smetnji i slično. Kako odgovoriti na ove izazove, prevenirati rizične situacije i pomoći djeci ugrožene ovakvim tipom nasilja, pokušat će se objasniti i u priručniku koji će za nekoliko mjeseci biti dostupan javnosti. Prikupljanje potpisa za predsjedničke kandidate je počelo. Osječko-baranjski HDZ na središnjem Osječkom trgu izrazio je potporu kandidatkinji svoje stranke Kolindi Grabar-Kitarović. U samo prikupljanje potpisa naglašeno je i otvaranje internet televizije koja će pratiti kampanju ove predsjedničke kandidatkinje. Osječko-baranjski HDZ izražava punu potporu kandidatkinji svoje stranke Kolindi Grabar-Kitarović, istaknuo je Ivan Anušić, predsjednik Osječko-baranjske podružnice ove stranke, prilikom prvog dana prikupljanja potpisa za kandidaturu u Osijeku. Promjene koje njihova kandidatkinja donosi, kaže Anušić, potrebne su u Hrvatskoj, a posebice mladima koji traže svoju perspektivu u budućnosti. Ako štiti za mene, to su većinom i mladi ljudi, ljudi koji na neki način su željni promjena. Promjene će svakako doći nakon ovih izbora. Evo, i pozivam ponovno sve da se okupimo i da pomognemo našoj kandidatkinji da pobijedi na ovim izborima. Osim prikupljanja potpisa na kojima simpatizeri ove stranke mogu poduprijeti svoju kandidatkinju, cjelokupnu kampanju i djelovanje Kolinde Grabar-Kitarović može se pratiti preko novo otvorenog kanala na internetu. Želim pozvati sve da prate tijek kandidature i tijek kampanje na Kolinda TV, to je internetska televizija koja je po prvi puta na ovakav način se pokušava i na prvi način po prvi puta u Hrvatskoj u biti da se predstavlja jedna kandidatura kroz televiziju, znači Kolinda TV i kroz web stranicu www.kolindagrabar-kitarović.hr. U HDZ-u naglašavaju kako su otvoreni za sve volontere koji im se žele priključiti u ovoj, kako kažu, odlučujućoj kampanji za Republiku Hrvatsku. Pozivam sve volontere koji se žele uključiti u ovaj proces prikupljanja potpisa da nam se slobodno obrate, nam se jave u Lučki prilaz 2/2 u središte Hrvatske demokratske zajednice ovdje u Osijeku. Iz Osječke podružnice HDZ-a podsjećaju kako građani koji žele mogu dati potpis za kandidaturu Kolindi Grabar-Kitarović na štandovima koji su postavljeni u svakoj gradskoj četvrti grada Osijeka. Osijek i Osječani ne moraju se brinuti za čistoću svog okoliša ni u budućnosti, jer ako je suditi prema viđenom u dječjem vrtiću Mak, razvrstavanje otpada i važnost selektiranja najmlađi imaju u malom prstu. Naime, Unikom je ovih dana nastavio sa ekološko-edukacijskim radionicama po vrtićima, kroz koje djecu na interaktivan način upoznaju s pojmom korisnog otpada, kako ga odvajati i što se s njim poslije događa. Zaštita okoliša i važnost gospodarenja otpadom postale su u posljednje vrijeme česte teme javnog života. Cilj je naravno da što manje smeća završi na odlagalištima, odnosno da se korisni otpad sve više razvrstava i reciklira. Osječanima to dobro ide. Ove godine smo
prikupili više od 1500 tona starog papira, 300 tona plastike u odnosu na prošlu godinu kada je skupljeno 111 tona plastike, pa sami rezultati govore koliko je edukacija značajna u svemu tome. No, do dobroga uvijek može bolje, pa stoga Unikom i dalje provodi edukacije građana. Jedna od njih održana je u dječjem vrtiću Mak. Na ovim radionicama nastojimo djeci na zabavan i interaktivan način upoznati ih što je koristan otpad, kako ga izdvojiti na mjestu njegova nastanka, da bi kasnije se on mogao iskoristiti, preraditi i ponovno upotrijebiti, a u konačnici da bi količina otpada na odlagalištu bila što manja. U tome pomažu dva lika, Čistko i Smečko. Ovo je Smečko, a ovo je Čistko. A šta misliš, zašto se tako zovu? Zato što čisti, a ovaj nečisti. Jel bi ti volio biti Smečko ili Čistko? Čistko. Prema viđenom u vrtiću, svi su oni Čistko, jer već ovako maleni dobro znaju zašto smeće ne smijemo bacati okolo. Zato što onda će sve biti jako frljavo. Zato što, jer ovaj plastika zagađuje okoliš i tako. I jer, zato što, jer kad zagađuje okoliš i jel onda može rasti trava? Ne. I zbog čega je važno da bacamo recimo plastiku u poseban kontejner? Što će se dogoditi ako to završi negdje u prirodi? Zato nam to smeta. Možda ne znaju riječima objasniti zbog čega je sve to bitno, ali mališani su nam pokazali da znaju razvrstavati otpad. Što ide u ovaj plavi? Papir. Tu? Pračika. Što bi ti recimo bacila u ovaj žuti spremnik? Plastične boce. Dobro, a što stavimo u plavi? Papire. Papir u plavu, plastiku u žutu, metal u sivu, a staklo u zelenu posudu. To su osnove koje su gotovo svi savladali. No danas su naučili i neke nove vrste otpada. Bio i opasni otpad. Ovo je opasni otpad. A što nam je to opasni otpad? To se ne smije bacat ni u ovu, ni u ovu, ni u ovu. A što znači opasni otpad? Opasni otpad znači da je opasan. A što je to? Što smo bacili u ovaj crveni? Baterije. Nakon što smo mi provjerili njihovo znanje, uloge su se zamijenile. Jel ti odvajaš isto otpad? Odvajam. Djeca dosta toga znaju, upravo je važno taj odgoj i obrazovanje za okoliš započeti od najranije životne dobi, a sustavna edukacija svih društvenih skupina vrlo je važan segment u rješavanju problema gospodarenja otpadom. Podsjetimo, Osijek je u samom vrhu u Hrvatskoj kada je u pitanju gospodarenja otpadom, jer ne samo da ispunjavamo sve zakonske obveze, već idemo i korak naprijed. Uz brojne mini, eko otoke i eko otoke raste i broj reciklažnih dvorišta, a uskoro bi u našem gradu trebala zaživjeti i kompostana, čime će krug gospodarenja otpadom biti zatvoren. Žalbeni sud u Beogradu pravomoćno je osudio nekadašnjih pripadnika srpskih paravojnih snaga u Vukovaru Petra Čirića na 15 godina zatvora zbog sudjelovanja u ratnom zločinu na Ovčari kod Vukovara u studenom 1991. Čiriću je time ranije izrečena kazna smanjena za čak 5 godina. Čirić je osuđen zbog sudjelovanja u ratnom zločinu i ubojstvu najmanje 193 ratna zarobljenika na farmi Ovčara 1991. Sudac je tada istaknuo Čirićevu krivnju jer je hrvatske zarobljenike tukao i ozljeđivao pri ulasku u hangar na Ovčari, te je u streljačkom vodu pucao na ratne zatočenike i ubijao ih nakon što su više puta prevoženi traktorom na Grabovo, kilometar udaljenom od Ovčare. Za ubojstva više od 200 hrvatskih civila srbijansko tužiteljstvo za ratne zločine do sad je optužilo 20 osoba, a 15 ih je pravomoćno osuđeno na ukupno 207 godina zatvora. Samo njih 5 oslobođeno je optužbi. Danima otvorenih vrata 25. i 26. studenog Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti u Osijeku obilježava 40. obljetnicu svoga djelovanja. U sklopu dvodnevnog programa bogatog događanjima održano je i predstavljanje knjige Kirurg na fronti, ratni dnevnik Vatroslava Floršica. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, njen Zavod za znanstveni i umjetnički rad u Osijeku u suradnji su s Medicinskim fakultetom te Hrvatskim liječničkim zborom organizirali promociju knjige jednog od pionira moderne kirurgije u jugoistočnoj Europi, Vatroslava Floršica, koji je živio od 1879. do 1967. godine.
Knjiga Kirurg na fronti, ratni dnevnik Vatroslava Floršica 1914. do 1918. rijetko je povijesno i stručno svjedočanstvo liječnika kao izravnog sudionika strahota Prvog svjetskog rata. Na knjizi se radilo 3 pune godine. Prethodno je izdata knjiga koja govori o životopisu ovog istaknutog hrvatskog kirurga, a ono što danas promoviramo je njegov ratni dnevnik. Knjiga je raritetna i posve posebna po činjenici da mi u Hrvatskoj nemamo toliko materijala koji bi se mogli nazvati svjedočanstvima iz Prvog svjetskog rata, a posebice nemamo materijala koji govori o svjedočanstvu iz prve ruke. Poveznica Floršica s Osijekom je i što je on svoju profesionalnu kirurgsku karijeru započeo 1905. upravo u ovom gradu, gdje je godinama promovirao nove liječničke metode u traumatologiji i kirurgiji. Knjiga Kirurg na fronti ima također posebnu vrijednost. Ona je poznata i po tome što je taj dotični kirurg vodio zapise sve 4 godine Velikog rata, dakle od 14. do 18. i bio je nazočan na svim ratištima. Dakle, to je doista jedan spomenik, svjedočanstvo iz Prvog svjetskog rata koje je proizašlo iz našeg područja i koje dokumentira ne samo ratnu doktrinu i sanitet, nego dokumentira i sve ono što je on gotovo kao kamerom bilježio na svojim putovanjima i u ratnim doživljajima. Zavod HAZU za znanstveni i umjetnički rad u Osijeku je jedan od najaktivnijih među 30 istovjetnih zavoda širom Hrvatske, pa ne treba dvojiti kako će ova ustanova i u buduće izdavati podjednako kvalitetne knjige i publikacije. Susretima četvrtog kola u sve 3 regionalne skupine završen je osnovni dio prvenstva Hrvatske u sljedećoj odbojci. Odbojkaši HVIDRA Osijek u četvrtom kolu skupine Istok gostovali su u Vukovaru, gdje su savladali Novsku rezultatom 3:1, te domaćina Vukovar 3:2. Nakon osnovnog dijela prvenstva 7 najuspješnijih momčadi iz sve 3 skupine formirale su ligu za prvaka, dok će preostalih 6 sastava u ligu za poredak. U nastavak prvenstva prenose se bodovi do sad osvojeni u međusobnim susretima, a Osječani su prenijeli 2 boda. Narednog vikenda na rasporedu je završnica Kupa Hrvatske u sljedećoj odbojci, koja će se održati u Nedelišću u sudjelovanju svih prvoligaša i ženske reprezentacije Hrvatske. U noći na četvrtak će promjena vremena zahvatiti cijelu zemlju, pa će u kopnenim predjelima od jutra biti oblačno i kišovito, a kiša ponegdje može biti izraženija. Vjetar će na kopnu biti slab ili vrlo slab istočnih i sjevernih smjerova. Jutarnje temperature u unutrašnjosti će se kretati od 0 do 3 Celzijeva stupnja, a najviše dnevne će u kopnenim predjelima biti između 1 i 6 Celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Pozivamo vas da ostanete i dalje uz naš program.